Сучут и гонуча. Пригорливая на груди мида, шнит штуре збилье, штавлены на ветру и шиване шавой на шуме. Гонут внутри глуше шуштань речи, что скрушен прикрываше ствари в люди. Сучутно с немости природы купил грани за подпору сна. Još jedna vatra do misli o svemu, još samo malo topline iz njena srca pod smrznutim suncem, da otopi led riječi, prijetnjama ohlađe red svijesti osladi i dobit najmi. Novina djeca pretjerivanja u svemu, u dolini igraše igru sudbine. Naziralo se u svoj toj sučuti sa nemoći vlasti nad svemoći, ganiće ih groni gordosti igre nedovršenosti i kraj svega. Pitao se, postignuće čega bi moglo da zadovolji i ispuni te namučene duše nad glavama brige, dok sušeno sjeme maslačka im leti i lako, predvidljivo, ganutljivo steže im sučutne grudi. Ne znaju više kako, ni kamo, ni s kim da razmijene glas. Svud uokolo, u noći uviru dani, u vrane odrede noći, krenutost se iz nekretnosti širi. Kršene stare se misli rune, zategnite o strune izvora i ušća, prevrtljivom i zbunjenom sučuti sna. Ništa u riječi ne upućuje kraj i sjaj, iza zidova smrti svrnite velikom nadom, da bit će spoznanja, te jedine radosti duše, što na vruć svijet uše, očima prolaznika, očekuje dolaznike, misli na uznike i likuje u toplotu riječi bez umišljaja. Potpuna ljudska je sreća, mučno bezglasno tiha. Vapa joj ni bolu ne prija, tek samo je mila. Napućeni tragom sreće u doba blagih zima zemlje, ne mogu grubi, odvaženi biti mladi i jarni mora gospodari, oprezni u strahu ogrezli. Tek u trenutnosti, vječnosti, dodir se osjeti, kako brini i trne sred njime, pred svanuću života svježine, u sumraću duha strasti, sučuti i gati.